Ako preispitate način na koji ste konstruirani i na koji funkcionirate, otkrit ćete da je u vaš mozak ubačen kompletan program sa čitavom serijom zahtjeva koji vam govore kako bi se trebale odvijati stvari u svijetu oko vas, kakvi bi trebali biti i samim tim što bi trebali željeti. Tko je odgovoran za tu programiranost? Pažljivo gledajte oko sebe i vidjet ćete nesreću koja vlada u svijetu, oko vas i u vama. Što je uzrok tome? Možda ćete reći usamljenost, potlačenost, ratovi, bijeda, pokvarenost, ateizam. Ali griješite. Samo jedan je uzrok svekolike nesreće. Lažna uvjerenja kojih se držite, uvjerenja toliko raširena i ukorijenjena, tako čvrsto utemeljena, da nikad niste ni pomislili kako bi trebalo raspravljati o njima. Zbog takvih naopakih uvjerenja vidite svijet i same sebe u iskrivljenoj perspektivi. Vaše mentalne šeme tako su uvjerljive, a pritisak društva kojem ste izloženi toliko je snažan da ste jednostavno dužni gledati svijet oko sebe na taj naopak način. Nema vam spasa, baš zato što nikad i ne posumnjate da kratkovidno gledate na svijet, da je vaš način razmišljanja možda nakaradan i izopačen i da su vaša uvjerenja u osnovi lažna. Osvrnite se još malo oko sebe, ne biste li možda pronašli jednu jedinu osobu koja je autentično sretna, oslobođena strahova, nesigurnosti, napetosti i briga. Ako imate sreće, otkrit ćete jednu u 100.000. Ovo bi vas trebalo navesti da s rezervom gledate na programiranost i uvjerenja zajednička vama i ljudima oko vas. Međutim, vi ste također programirani da živite bez sumnji, bez suvišnih dilema, programirani da vjerujete u stavove koje vam je usadila vaša tradicija, kultura, društvo i religija. I ako ne otkrivate da ste sretni, dresirani ste da oplakujete same sebe. Umjesto da okrivite svoje uzore, predrasude, kulturna i naslijeđena uvjerenja. Da bi situacija bila još tragičnija, tu je i činjenica da su mnogi među nama do te mjere bili izloženi pranju mozga da nisu čak ni svjesni da su nesretni. Kao čovjek koji sanja, ne znajući da samo sanja. Koja su ta lažna uvjerenja koja nam blokiraju put ka sreći? Prva lažna ideja. Ne možete biti sretni ako nemate sve ono za što ste vezani i što smatrate tako dragocjenim. Ovo je čista laž. Ne postoji nijedan trenutak u vašem životu u kojem nemate sve što je potrebno da biste bili sretni. Vaša nesreća potječe od toga što usmjeravate svoju pažnju na ono što nemate, umjesto na to što u određenom trenutku imate. Druga lažna ideja. Sreća je negdje u budućnosti. Netočno. Sretni ste tu gdje jeste i to baš u ovom času. Ali vi to ne znate jer su vas lažna uvjerenja i naopako viđenje svijeta gurnuli u strepnju, nespokojstvo, u lude veze i sukobe, načinivši od vas odgovornu pedalu u igrama za koje ste programirani i pri tom su vas uvjerili da morate sudjelovati u njima. Kada biste bili kadri da vidite čitavu tu farsu s naličja, otkrili biste da ste sretni,
a da to i ne znate. Treće lažno uvjerenje. Sreća se postiže ako čovjek uspješno manipulira situacijama i ljudima koji ga okružuju. Ne, nije istina. Ljudi glupavo rasipaju ogromnu energiju da bi rekonstruirali svijet. Ako je vaša sudbina da mijenjate svijet, u redu, samo naprijed, mijenjajte ga, ali nemojte umišljati kako će vas to učiniti sretnim. Ono što vas čini sretnim ili nesretnim nisu svijet i ljudi oko vas, već samo misli u vašoj glavi. Koliko je uzaludno tražiti orlovo gnijezdo na dnu oceana, toliko je uzaludno tražiti sreću u vanjskom svijetu. Ako zaista želite sreću, ne rasipajte energiju mijenjajući izgled, kuću, posao, vezu, stil života ili čak osobnost. Kada biste možda uz teški napor i uspjeli promijeniti neku ili sve od ovih stvari, svoj izgled učiniti privlačnijim, svoju osobnost kompleksnijom, pronaći ljepši ambijent za svoj život i tako dalje, jeste li pomislili kako biste možda usprkos svemu tome ostali nesretni? Najskrivenijim dijelom svoga bića vi znate da je to istina, ali svejedno i dalje razbacujete snagu i energiju u potrazi za nečim što vas, a to već unaprijed znate, ne može trajno, istinski usrećiti. Četvrto lažno uvjerenje. Sretni smo kada nam se sve želje ostvare. Koja neistina! U stvarnosti, baš su te želje ono što nas čini napetim, frustriranim, nervoznim, nesigurnim i uplašenim. Sastavite popis svih svojih veza, vezanosti, želja i pored svake nadopišite. U dubini svoga bića znam, čak i kada bi mi se ovo ispunilo, ne bi ostvario trajnu sreću. Razmislite o istinitosti ove tvrdnje. Ispunjenje neke želje može nam najviše dati jednu munjevitu opijenost, kratkotrajnu radost, ali tako nešto ne treba brkati sa srećom. A što je onda sreća? Malo je takvih koji mogu odgovoriti, a nitko od njih ne može to izraziti riječima, jer sreća se ne može reći, iskazati. Biste li mogli opisati svjetlost ljudima koji su čitav život proveli u mraku? Ili opisati stvarnost nekome tko samo sanja? Spoznaj svoj mrak i on će nestati. Tada ćeš saznati što je svjetlost. Spoznaj svoje košmare onakve kakvi zaista jesu i oni će iščeznuti, a ti ćeš se probuditi u stvarnost. Spoznaj svoja lažna uvjerenja i ona će se izgubiti. Samo na taj način okusit ćete što je sreća. Kad ljudi tragaju za srećom na naopak način, zašto ne pokušaju razjasniti sebi svoja lažna uvjerenja? Kao prvo, zato što ih nikad ne vide kao lažna. Ne vide ih čak niti kao uvjerenja, već doslovno kao činjenice, kao objektivnu stvarnost. Toliko su duboko zaglibili u svoju programiranost. Drugo, zato što su prestravljeni idejom da bi mogli izgubiti jedini svijet koji poznaju. Svijet želja,
vezanosti, strahova, društvenih pritisaka, napetosti, ambicija, strepnji, krivice, svijet s bljeskovima užitka, olakšanja i opijenosti koje im stvari u njihovom svijetu mogu pružiti. Pokušajte zamisliti čovjeka koji se užasava izaći iz svog košmara, zato što je na kraju krajeva to jedini svijet koji on poznaje. I eto vam fotografije vas i ljudi koji vas okružuju. Ukoliko želite dostići trajnu sreću i spokojstvo, morate biti spremni odbaciti svakoga i sve, što ne znači da ćete to i učiniti, i reći u glavi s Bogom svemu što posjedujete, to jest svemu što mislite da posjedujete. Na koji način? Ne dakle doslovnim odbacivanjem svekolike stvarnosti od koje je sazdan vaš život, jer biste i onako uvijek ostali vezani za ono što ste na silu odbacili, već sagledavši sve to kao privid, iluziju, što stvarno i jest. Ako se tako postavite, bez ikakvog je značaja hoćete li odbaciti te stvari ili ne, jer one gube svoju moć nad vama, svoju sposobnost da vas povrijede i vi se najzad budite iz svojih snova, iz mraka. Iza vas ostaju svi vaši strahovi, sva vaša nesreća. Odvojite ipak neko vrijeme i potrudite se da onako ogoljeno sagledate kakve stvarno jesu stvari za koje se pokušavate zakačiti, sva ta priviđenja koja vam s jedne strane pružaju omamljenost i užitak, ali i nesigurnost, patnje, napetost, strepnju, nesreću. Sve što posjedujete je privid, vaš sadašnji život, privid. Bilo koja stvar za koju ste vezani i koja vas po vama jedina može usrećiti. Samo privid. Anthony de Mello. Ako vam se svidio ovaj video i želite podržati rad našeg kanala, pretplatite se na kanal i kliknite ikonu zvona kako biste dobili obavijest čim objavimo novi video. Lajkajte video, napišite kratki komentar i podijelite video. Hvala na podršci.